i ćao Vagenovci, dobrodošli na kanal Vagen Garage. U današnjem snimku mijenjamo diskove i pločice na Volkswagen Caddy 2009. godište. Manje više isti princip je na svim novim automobilima, naravno koji imaju disk kočnice. Naravno, prve i osnovne stvari su diskovi, znači tu su novi diskovi, nove pločice. Ja sam uzeo Bosch i diskove i pločice. E sad, manje više može dosta ovdje ovih stvari da se zanemari. Ono što je najbitnije i najosnovnije što trebate imati ukoliko imate ovakav model automobila, to je da će vam obavezno trebati Ghidorah 21, trebat će vam Imbus 7 i trebat će vam Torex T30. Znači, to su neke osnovne stvari kako bismo mogli da uradimo ovaj posao. Tu su Ghidore, ja imam kilo ključ. Naravno, želim sa kilo ključem dotići svaki šaf po određenoj zateznoj sili. Tu je ovaj set za vraćanje kočionih kliješta. Tu imamo i brake cleaner, imamo ovu kako se zove, touch mast. Imamo mast u boci, imamo silikonsku mast koju ćemo koristiti za podmazivanje pinova od kočnica. I u suštini manje više to je to. Tako da idemo da odradimo to što se treba uraditi. Dakle, kao što vidite, ovdje smo kočioni aparat okačili za oprugu jednom metalnom kukom. Ovo se može uraditi i sa nekom kanapom ili žicom, kako god. Uglavnom, poenta svega toga je da se rastereti ovaj gumeni dio, odnosno ovo gumeno crijevo kočnica, jer težak je ovaj aparat i da ne bi došlo do pucanja ili oštećenja ovog gumenog dijela, znači uvijek obezbijediti to na ovakav način. A još jedna stvar koju želim napomenuti, to je da prilično je velika ova ivica. Što znači da prema ovome možete znati koliko je istrošen disk i da li je vrijeme za zamjenu. Naime, preporuka je ukoliko je ova ivica veća od 2 mm da se zamijeni disk. Što ćemo mi sad i da uradimo.
Dakle, ne smijemo zaboraviti da su novi diskovi uvijek promazani uljem kako ne bi rđali, tako da je obavezno čišćenje prije montiranja. Znači, brake cleaner je idealno sredstvo za ovo.